trka ili šetnja za hrabre žene koje se bore sa opakom bolešću, ali i za one koje nisu uspjele dobiti najvažniju bitku u životu, i ovu 12. godinu okupila je više od 9000 građana iz raznih bosansko-hercegovačkih gradova. Danas mi nismo samo Bosna i Hercegovina u malom, danas smo mi dio Evrope. U ovom trenutku ja svakog trena dobijam klipove iz još 15 gradova evropskih u kojem se u ovom trenutku dešava slična stvar kao i kod nas u Sarajevu. U mukotrpnom procesu liječenja oni koji su pobijedili bolest ističu da im je najviše značila podrška koja je nekada i prvi korak ka borbi i izlječenju. Ja sam operisana prije 18,5 godina. Evo me i danas, znači. I jako, jako puno, znači, znate kako naš narod kaže kad neko lijepu riječ kaže, kad mene moj hirurg sretni posle 18,5 godina i kaže ti si moj heroj, ja narastem do nama. Ja sam operirana prije 8 godina. Prosvjećenost u odnosu na prije 8 godina je jako velika i meni je to velika želja da ta prosvjećenost bude još veća, da je znači rano otkrivanje karcinoma dojke, kad je na vrijeme otkriven poslije provedenog liječenja od strane struke, da žena može dati i jednako dobar doprinos i obiteljskoj i društvenoj i radnoj zajednici, isto kao i prije dijagnoze. U Bosni i Hercegovini ne postoji tačna statistika o broju žena oboljelih od karcinoma dojke, ali veliki broj njih gubi bitku za život. Jedini siguran lijek je prevencija i vrijedi za sve generacije.